Dobar večer. Ovo je dio sadržaja iz Dnevnika. Ministri vanjskih poslova Italije i Austrije pozvali vlasti u Bosni i Hercegovini da iskoriste priliku koju imaju kako bi u ovom mjesecu osigurali otvaranje pristupnih pregovora s Europskom unijom. Sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta prekinuta je prije usvajanja dnevnog reda. Sporno vođenje sjednice. Predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković objavio je kako će se najkasnije 22. ožujka raspustiti Hrvatski sabor, parlamentarni izbori prije izbora za Europski parlament. Općina Čitluk subvencionirat će dio troškova komunalnih usluga za socijalno ugrožene osobe. Ministri vanjskih poslova Italije i Austrije Antonio Tajani i Aleksander Schallenberg u službenom su posjetu Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka s ministrom vanjskih poslova BiH Elmedinom Konakovićem, zajednički su pozvali domaće vlasti da iskoriste priliku koju sada imaju kako bi u ovom mjesecu osigurali otvaranje pristupnih pregovora s Europskom unijom. Ministri vanjskih poslova dviju zemalja koje spadaju u krug najvećih zagovaratelja europskog puta Bosne i Hercegovine uputili su danas snažne poruke podrške domaćim vlastima da učine i posljednje korake kako bismo u ožujku ostvarili mogućnost otvaranja pristupnih pregovora. Austrijskog ministra Aleksandra Schallenberga, italijanskog ministra Antonija Tajanija, prvo je primio ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković, koji je zahvalio kolegama na podršci, a nije propustio istaknuti napredak koji je u proteklom razdoblju ostvaren. Konstatovali ono što mi je Varhelji rekao na zadnjoj našoj zajedničkoj sesiji u Briselu, da je ovo najbolji izvještaj Bosne i Hercegovine u njenoj istoriji, ali da očigledno pred nama ima još nekoliko važnih zadataka za koje se nadam da ćemo ih prije svega biti svjesni, a onda i ispuniti na zadovoljavajući način. Ono što je vrlo važno, želim da podcrtam, ne na štetu institucija Bosne i Hercegovine, bez obzira što je ovo veoma važan trenutak za našu zemlju. Nakon sastanka istaknuto je kako ulazak BiH u Europsku uniju obostran interes, a upravo je ovaj ministarski dvojac prije godinu dana s istog mjesta uputio slične poruke kada je bilo još neizvjesno kako će izvješće o napretku za našu zemlju izraditi Europska komisija. Naknadno smo dobili uvjetnu preporuku za otvaranje pristupnih pregovora. Bosna i Hercegovina treba postati članicom Europske unije u idućim godinama i osobno sam spreman učiniti sve što mogu da bi se to i ostvarilo. Ostvaren je značajan napredak u provedbi reformi, iako je jasno da se moglo uraditi i više. Ali stanje u BiH je bolje nego ikada prije, što prati jačanje strateške suradnje na međunarodnom planu, primjerice u borbi protiv organiziranog kriminala i ilegalnih migracija, što je za Italiju posebno važno. Austrijski ministar Schallenberg poručio je kako zbog mogućeg utjecaja drugih zemalja na ovo područje, Europska unija mora poslati snažnu političku poruku. Austrija i Italija imaju identičan odnos prema BiH i smatramo kako je BiH ostvarila najveći reformski napredak do sada. Niti jedan političar u zemlji to ne bi smio blokirati, jer su blokade igra s vatrom u kritičnom razdoblju po sigurnost Unije zbog ruske agresije na Ukrajinu. Mi smo braća po oružju kad je riječ o odnosu prema BiH i Zapadnom Balkanu. Nadamo se otvaranju pregovora s BiH kako ne bismo drugim igračima kao što su Moskva i Peking dopustili da dominiraju područjem koje je strateški interes Europske unije. Talijanski i austrijski ministar tijekom dana odvojeno su razgovarali s članovima predsjedništva BiH i predsjedateljicom vijeća ministara Borjanom Krišto. A predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto u Sarajevu je također razgovarala sa zamjenikom premijera i ministrom vanjskih poslova i međunarodne suradnje Republike Italije Antonijom Tajanijem i federalnim ministrom za europske i međunarodne poslove Republike Austrije Aleksanderom Schallenbergom. Ministrima iz Italije i Austrije večeras se pridružuje ministrica vanjskih poslova Njemačke Annalena Baerbock.
Iskazala je zahvalnost ministrima na potpori našem evropskom putu i preporuci koju su njihove zemlje skupa s Hrvatskom, Slovenijom, Češkom, Slovačkom i Grčkom dale za otvaranje pristupnih pregovora za članstvo BiH u Evropskoj uniji. Naglasila je da smo u BiH vrlo svjesni da se nalazimo u ključnoj fazi našeg evropskog puta, te da ovaj posjet ministara kao svih naših prijatelja u EU i njihova neupitna potpora nam daju dodatno snagu da se u ovom kratkom razdoblju dodatno angažiramo, suočimo sa svim izazovima koji stoje pred nama i nastavimo sa započetim reformama. Predsjedateljica Krišto je izrazila očekivanje kako će Europsko vijeće tijekom ovog mjeseca donijeti odluku o otvaranju pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Ponovila je da Vijeće ministara BiH nastavlja raditi istim neumornim tempom, jer sve nužne reforme trebaju upravo nama u BiH radi nas samih. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine izjasnit će se o prijedlogu zakona o sprječavanju sukoba interesa u institucijama na razini BiH u novom tekstu nakon što žurno dobije mišljenje Ureda za zakonodavstvo Bosne i Hercegovine, koji intenzivno radi u konzultacijama s predlagateljem ovog zakona, Državnim ministarstvom pravde. Jedan je to od dva preostala zakona potrebna za otvaranje pregovora s Europskom unijom. Zamjenik predsjedateljice Vijeća ministara Staša Košarac rekao je kako je važno da BiH konačno dobije datum za početak pregovora kada je riječ o europskom putu. Iskazao je optimizam, ali i ponovio kako je Republika Srpska zagovarala usvajanje svih 14 ključnih zakona u paketu. Prije svega ja želim da dijelim umjereni optimizam. Republika Srpska, struktura oko SNSD i koalicijnih partnera su konstantno izašli sa svim prijedlozima. Želim da vas napomenem da smo potencirali pitanje usvajanja svih 14 ključnih prioriteta u paketu i to bi mnogo ranije bilo riješeno pitanje ispunjavanja obaveza prema Evropskom vijeću da su partner iz Federacije BiH prihvatili ponudu SNSD-a i naših koalicijnih partnera. Izgubili smo vrijeme, umeđu vremenu smo aktivno participirali, vrlo konstruktivno sa prijedlozima i mislim da smo na temelju izvještaja koji je bio, čini mi se, prije nekoliko mjeseci, pred Evropskim vijećem izašli sa određenim pomacima više u odnosu na ono što smo u predmetu izvještaja imali. Da li je to dovoljno za Evropsko vijeće, ja ne znam, ali ono što mi tražimo, tražimo prije svega mi koji dolazimo iz Republike Srpske, vidljivost Republike Srpske, prije svega i naravno konačno datum pregovaranja. Ne možemo pričati ni o čemu ako ne znamo datum pregovaranja. Čini mi se da tu pokušava da se napravi neki manevarski prostor. Košarac je komentirao i nastavak suđenja predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku pred sudom BiH zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika Kristijana Šmita. Rekao bih nastavak farsi i nastavak manifestacije upravo stanja u samoj Bosni i Hercegovini, koje je prouzrokovano, rekao bih, intervencionizmom američkog ambasadora i nekih drugih u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Dodik je obavljao svoju ustavom definisanu nadležnost i potpisao ukaz o proglašenju zakona. Ne postoji visoki predstavnik. Schmidt nije legalno izabran visoki predstavnik, niti on može da interveniše u Bosni i Hercegovini kakav način. Vidljivo da neki drugi ovdje u Sarajevu aplaudiraju takvim naporima da se Schmidt proizvede kao visoki predstavnik i da on ima pravo da nameće određene zakone. To mi ne prihvatamo u Republici Srpskoj s obzirom na činjenicu niti je legitiman, niti uopšte prihvatamo rješenja za Bosnu i Hercegovinu ili u Bosni i Hercegovini na način da visoki predstavnik donosi bilo kakvo rješenje, bilo kakve odluke. To treba da rade legitimno izabrani domaći političar u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Sjednica Zastupničkog doma federalnog parlamenta prekinuta je prije usvajanja dnevnog reda. Strankama oporbe nije odgovaralo da sjednicom predsjeda dopredsjedatelj Mladen Bošković po ovlasti predsjedateljice u ostavci Mirjane Marinković-Lepić. Tako nije raspravljano ni o bitnim zakonima za građane Federacije Bosne i Hercegovine, no mandat je potvrđen novoj zastupnici Franki Leko iz HDZ-a BiH. I ranije do predsjedatelj Zastupničkog doma federalnog parlamenta Mladen Bošković predsjedavao ovim domom po ovlaštenju predsjedavajuće u ostavci Mirjane Marinković-Lepić.
no na zahtjev zastupnika iz oporbe danas takav zaključak nije podržan zbog nepostojanja većine. Stoga je današnja sjednica prekinuta prije usvajanja dnevnog reda odlukom kolegija doma, a prije toga mandat je potvrđen Franki Leku iz HDZ-a BiH, čije imenovanje je predloženo umjesto Ive Vincetića, čiji je mandat prestao. Prijedlog opozicije bio je da imenovanje nove članice doma bude potvrđeno idućeg puta, jer nije jasno hoće li biti legitimno danas zbog novo nastalog po mišljenju opozicionara nejasnog statusa same sjednice. Podsjetimo, ovom domu trenutno nedostaju još po jedan zastupnik NIP-a i SDA. Mi smo danas imali na programu, odnosno zakazali 10. redovitu sjednicu zastupničkog doma sa obimnim dnevnim redom i sa mnoštvo prijedloga zakona i nacrta zakona i došli smo sa uvjerenjem da radimo. Nažalost, kako iz većine nedostaju dva zastupnika koja trebaju da dobiju nove mandate, odnosno da se verificira mandat novim zastupnicima, to je oporba na jedan grub način iskoristila, pa ste vidjeli da su pravili pitanja na verificiranju mandata zastupnici, što nikada do sada, od koja ja sjedim u ovome zastupničkom domu, nije bilo. Inače, zastupnici su se danas trebali izjašnjavati o 8 zakona, 5 u formi prijedloga i 3 u formi nacrta, među kojima i nacrt zakona o unutarnjoj trgovini, kojim se uvodi neradna nedjelja i blagdani za radnike u trgovini. Preko 100.000 uposlenih u trgovini bi trebalo od sada da ima neradnu nedjelju i praznike, da ne zaboravimo. Evo, imali smo 1. mart i ja lično kao čovjek sam razočaran situacijom da su mnoge radnje, trgovačke radnje u federaciji, nadam se da neću biti pogrešno svačan, ali i u federaciji radili. Ono što je bila naša inicijativa jeste i ono što smo godinama radili jeste slobodni praznici, dakle pravo radnika i radnica da konačno budu slobodni državni praznike i zabrana rada nedjeljom, s obzirom da je to jedan od dva prioriteta za radnike u ovom sektoru. Dakle, to je ono... Apsolutno ne, oni već sada rade na minimalnim primanjima, dakle ne mogu imati manja primanja nego što imaju. Sa druge strane će barem znati da je taj slobodan dan koji oni već sada imaju u sedmici, ali ga ne mogu planirati, dan kada će oni koji će moći planirati i za koji će znati da mogu biti sa svojim porodicama. Mi kao klub dajemo punu podršku ovim zakonima. Bio sam sudionik jednog od sastanaka sa sindikatima iz trgovine i ne samo na osnovu zaključaka tog sastanka, nego generalno potpuno sam siguran da su ovi zakoni na tragu prije svega zadovoljenja ljudskih prava radnika i radnica zaposlenih u trgovini, a onda svega ostalo. Mi ćemo podržati taj stav. Ja mislim da ovaj narod i oni ljudi koji rade u trgovinama i oni ljudi koji ne mogu nedjelje provesti sa svojim obiteljima, ja mislim da smo mi kao zastupnici, naravno u dogovoru i sa onim korisnicima, odnosno ljudima koji rade u trgovinama i sa njihovim poslodavcima, ja sam siguran da ćemo naći rješenje da se tim ljudima omogući da budu u krugu svoje obitelji i u svetu nedjelju. O datumu nastavka sjednice koja je danas otvorena, zastupnici će biti obaviješteni naknadno. U nastavku iz svijeta i dalje nema pomaka u dogovoru Izraela i Hamasa o miru u Gazi. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu opet je pozvao Hamas na ustupke prije daljnjih pregovora o novom prekidu vatre i povratku talaca iz Gaze. Istaknuo je kako neće kapitulirati pred lažnim zahtjevima Hamasa. Američka potpredsjednica Kamala Harris pozvala je na trenutačnu provedbu 601. primirja u Gazi kako bi se omogućio priljev više humanitarne pomoći na opkoljeno palestinsko područje te oslobađanje talaca koje drži Hamas. Otvoreno je prozvala Izrael da ne čini dovoljno kako bi ublažio humanitarnu katastrofu u Gazi. Dodala je kako Izrael mora otvoriti nove granične prijelaze, ne nametati nepotrebna ograničenja vezano za isporuku pomoći, zaštititi humanitarno osoblje i konvoje, te raditi na ponovnom uspostavljanju osnovnih usluga i promicanju reda kako bi više hrane, vode i goriva moglo doći do onih kojima su potrebni.
Podsjetimo, rat u Gazi izazvao je nezapamćenu razinu materijalnog uništenja koja će zahtijevati stotine milijardi dolara i desetljeća da se ponovno izgradi. Priopćili su iz UN-ove organizacije za trgovinu i razvoj u ovogodišnjem izvješću. Preliminarna procjena društvenih i ekonomskih utjecaja sukoba istražuje gubitke bruto domaćeg proizvoda, vremenske okvire za oporavak i trajne učinke na siromaštvo i troškove kućanstva. Procjenjuje se kako se godišnji BDP Gaze prošle godine smanjio za 655 milijuna dolara, odnosno za oko 24%. Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske odlučilo je na današnjoj sjednici u Zagrebu kako će najkasnije do 22. ožujka raspustiti Hrvatski sabor, kazao je to novinarima predsjednik stranke Andrej Plenković. Nakon raspuštanja sabora, hrvatski predsjednik Zoran Milanović raspisuje izbore u roku od 30 do 60 dana. Građani bi prema tome na izbore trebali izaći u travnju ili svibnju. Poznati su i nositelji lista po izbornim jedinicama. Što se tiče izbornih jedinica, odredili smo i koordinatore, ujedno i nositelje izbornih lista. Ja ću nositi izbornu listu u prvoj izbornoj jedinici, Gordan Jandroković, predsjednik sabora u drugoj, Anđelko Stričak, član predsjedništva i župan varaždinski u trećoj, Ivan Anušić, potpredsjednik stranke vlade i ministar obrane u četvrtoj, Marin Piletić, ministar rada i socijalne politike u petoj, Davor Božinović, međunarodni tajnik stranke i potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova u šestoj, Tomo Medved, zamjenik predsjednika HDZ-a, potpredsjednik vlade i ministar branitelja u sedmoj, Oleg Butković, potpredsjednik i stranke i vlade, ministar prometa u osmoj, Ivan Malenica, ministar pravosuđa u devetoj, Branko Bačić, potpredsjednik stranke, potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva u desetoj. Izbornu listu u 11. izbornoj jedinici nosit će državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, gospodin Zvonko Milas. U Kreševu su nastavljeni radovi na rekonstrukciji regionalnog puta R443. Jedan je to od najvažnijih projekata u novijoj povijesti općine, a izvodi se u etapama. Ovoga puta radi se na dionici Alagić i Resnik, a kada je u pitanju cestovna infrastruktura u ovoj srednjobosanskoj općini, ima još projekata za koje su pripremni radovi počeli. Višegodišnji je i vrlo je zahtjevan projekt rekonstrukcije regionalnog puta R443 Kiselja-Kreševo. Radi se etapno, a trenutačno su intenzivni radovi na dionici Tomići-Alagići, a nedavno je potpisani ugovor za drugu fazu rekonstrukcije koja podrazumijeva pravac Komari-Resnik. Na ulazu u samo Kreševo gradit će se novi most i potporni zid. Ti radovi ukupno, zahvaljujući cestama federacije, koštaju oko 3,5 milijuna maraka, a što se tiče same općine Kreševo, općina je prije par dana potpisala ugovor za rješavanje klizišta prema Crničkom kameniku i radi se nova cesta i rješava se to klizište. Pripremni radovi su u tijeku, ali ni to nije sve. Očekujemo skoro potpisivanje ugovora za nešto manje od 2 km na dionici od Drmača do Ramića. Ide nova cesta sa proširenjem, isto značajna investicija, tako da će samo ova dva projekta koja se finansiraju mahom iz našeg proračuna koštati nešto više od 600 tisuća maraka. Koje su razine vlasti financijski pomogle? Prije svega ovdje se moram zahvaliti Federalnom ministarstvu prometa, resornoj ministrici, jer su sredstva osigurana sa razine federacije, implementator su ceste federacije. Ja vjerujem da tu priča neće stati, da ćemo mi uspjeti riješiti imovinsko-pravne odnose i za treću posljednju dionicu, koja ide od Resenika pa do Troske. U zadnjih nekoliko godina je dionicu po dionicu riješili smo od Kreševa do Troske i da bi onda u konačnici imali jednu modernu cestu kada je u pitanju regionalni pravac Kreševo-Kiseljak od Tomića do Kreševa, proširenu cestu sa nogostupima.
Za Kreševo je važna i gradnja poslovnog inkubatora. Uskoro će biti odabran izvođač radova za drugu fazu, a do kraja godine, svi očekuju, bit će pušten u rad. Općina Čitluk subvencionirat će dio troškova komunalnih vodnih usluga, vodoopskrbe i odvodnje te pročišćavanja otpadnih voda za socijalno ugrožene osobe s nedovoljnim prihodima za život. Tko sve može dobiti pomoć i na koji način, zna kolega Dejan Perić. Općina Čitluk subvencionirat će do 3 metra kubna isporučene pitke vode i ostalih usluga po članu domaćinstva za sve korisnike stalne novčane pomoći Centra za socijalni rad Čitluk. U ovom trenutku recimo imamo 9, na primjer 9 jednočlani domaćinstava gdje samo žene žive. To je i ima zaista potrebna pomoć i oni se isto nalaze na popisu Centra za socijalni rad. Ovaj vid pomoći budućnosti će se moći i proširivati i proširivat će se u zavisnosti od potrebe. Također se tu mogu dodavati i drugi korisnici, odnosno potrebni slučajevi za socijalno, koji su nalaze u evidenciji za Centar za socijalni rad, poput civilne žrtve rata i tako dalje. Ova odluka usvojena je jednoglasno na posljednjoj sjednici općinskog vijeća. Odlukom su propisane kategorije korisnika, uvjeti i način utvrđivanja prava na subvencioniranje dijela troškova spomenutih usluga koje pruža javno poduzeće Broćanac d.o.o. Čitluk. Ovaj projekat je počeo prije nešto više od 3 godine kada je se općina Čitluk uključila. To je projekat općinskog okolišnog upravljanja ili MEG skraćenica od engleske riječi naravno. Projekat koji provodi razvojni program Ujedinjenih naroda Bosni i Hercegovini, skraćeno UNDP u BiH. Osnovni cilj ovoga projekta je unapređenje vodnih usluga i bolja komunikacija između jedinica lokalnih samouprava i javnih komunalnih poduzeća. U ovom slučaju između općine Čitluk i javnog komunalnog poduzeća Vrčanac. Postupak za ostvarivanje prava na subvencioniranje provodi Centar za socijalni rad, a pokreće se na zahtjev osobe koja želi ostvariti pravo na subvencioniranje. Ovaj projekat je omogućio i donošenje različitih drugih odluka, što je pomoglo općini Čitluk da ispuni svoje neke i zakonske procedure i obveze, a i da unaprijedi svoj rad. Tako, na primjer, prije nepune 2 godine donijet je plan integriteta, odnosno antikorupcijski plan, sudjelovanjem konzultanata kroz MEG projekat, znači konzultanata iz UNDP-a. Iz općine još jednom poručuju kako je ova mjera samo polazna točka, te kako će se popis korisnika u budućnosti proširivati ako za to bude potrebe. Višemjesečni proces obrazovanja mladih o demokraciji kroz edukativni program Što je demokracija za mlade, Electionville, završen je danas u Mostaru. Riječ je o projektu obrazovne igre gdje su učenici zamijenili školske za vijećničke klupe. Kroz igru naučili su kako funkcionira lokalna uprava i demokratski procesi. Electionville je izmišljeni grad u obliku obrazovne igre u kojoj učenici preuzimaju uloge članova gradskog vijeća. Igra potiče mlade da pojedinačno i u grupama razmišljaju o procesu donošenja odluka potrebama jedne lokalne zajednice. Od ukupno 17 škola, 4 su izborile mjesto u finalu. Izuzetno mi je drago što sam dobio priliku da učestvujem na jednom ovakvom takmičenju, budući da se promoviše demokratija, gdje se promoviše zapravo druženje mladih. Dakle, nije sve na takmičarskom aspektu, upoznao sam mnogo prijatelja, dakle, stekao nova iskustva. Želim se prvenstveno zahvaliti najprije svojoj profesorici, pa tako i cijeloj organizaciji što su nam pružili ovako jednu predivnu priliku da naučimo o funkcioniranju demokracije pa i politike općenito. S obzirom da je to, nažalost, tema o kojoj smo mi mladi vrlo malo informirani. Voditelj igre Eman Pajić kazao je kako su mladi kroz ovaj program pokazali veliko znanje. Iz runde u rundu stvarno je privilegija i meni i čitavom timu da posmatramo kako ovi mladi ljudi su napredovali, kako su bili sve samopouzdaniji, odlučniji, elokventniji u svojim argumentacijama. Mislim da je ovo odlična prilika da mladima ponudimo pozitivnu sliku šta je to demokratija, šta je to politika, kako se oni sami mogu da uključe u procese u gradu, demokratske procese, kako se njihov glas može da čuje. Program je podržan kroz projekt Mostar, prostori koji pokreću, kojeg financira vlada Ujedinjenog kraljestva. Također potpora dolazi i od švedske ambasade.
Danas je finale četvrmjesečne igre Electionville. Sjajno je vidjeti mlade kako uče u demokratskim procesima putem ove konkurentne i inkluzivne aktivnosti. Učestvovanje u demokratskim procesima vodi ka aktivnim građanima. Ohrabruje mlade da se sto više angažuju i daju svoj doprinos u pozitivnom promjenama za sebe i svoje zajednice. The game is a tool. Ova igra je sredstvo za prakticiranje temeljnih demokratskih prava i principa i to je nešto što svi moramo i trebamo živjeti. Svakodnevno trebamo štititi slobodu izbora, govora i razmišljanja. Demokracija je vrijedna zaštite svaki dan i od strane svih nas. Najbolje rezultate ostvarili su Srednja građevinska i medicinska škola Sestara Milosrdnica, koji su nagrađeni studijskim putovanjem u Novi Sad, tokom kojeg će imati priliku upoznati se i razmijeniti iskustva sa srednjim školama iz ovog grada. Nakon što je kip Bruce Lee-a nestao iz Mostarskog parka Zrinjevac, danas su se oglasili iz Ministarstva unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije, iz kojega kažu da je kip podesnim alatom s postolja prepilan i ukraden. Kip filmske zvijezde i kung fu majstora Bruce Lee-a nestao je u noći na nedjelju iz parka Zrinjevac, u koji je postavljen 2005. godine. Kako kažu iz županijskog MUP-a, policijskoj postaji Mostar centar, u nedjelju je prijavljeno kako je iz parka Zrinjevac u Mostaru otuđen kip Bruce Lee-a. Patrola policije na licu mjesta utvrdila je kako je od strane nepoznatog počinitelja ili više njih podesnim alatom s postolja prepilan i otuđen navedeni kip. Ističu iz policije i dodaju da je obavljen očevid. Izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić objavio je popis reprezentativaca za turnir koji će se igrati u Abu Dhabiju. Hrvatska igra polufinale protiv Tunisa, dok je drugi polufinalni dvoboj između Novog Zelanda i Egipta. Pozvao je 25 igrača, među kojima je i dokapetan Ivan Perišić, dok je 6 igrača dobilo predpoziv. Danas je Zlatko Dalić objavio popis igrača za pripremni V kup, koji će reprezentacija igrati krajem mjeseca. Polufinalne utakmice igraće se 22. ožujka u Abu Dhabiju, nakon čega će se poražene ekipe sastati 25. ožujka u utakmici za treće mjesto. Dan kasnije pobjednici polufinala zaigraće za premijerni naslov pobjednika V kupa, koji će biti održavan svake dvije godine. Na spisku nema većih iznenađenja. Osim toga što je dokapetan Ivan Perišić, iako nespreman za igru, dio momčadi koja putuje na ovaj turnir. 6 igrača je dobilo predpoziv, a Vatrinić će se u Zagrebu okupiti 18. ožujka. Dan kasnije putuju u Abu Dhabi. Košarkaški klub Pepi Sport Mostar promijenio je ime u Hrvatski košarkaški klub Mostar. Iz kluba ističu kako je promjena došla kao posljedica kontinuiranog razvoja kluba, koji je prerastao kapacitet i mogućnosti njegovih osnivača i izrastao u jedan zdrav, ambiciozan klub s jasnom vizijom promocije mostarske košarke. Košarkaški klub Pepi Sport djelovao je već 8 godina pod tim imenom, dakle ljeta 2016. godine, kada je par bivših košarkaša i košarkaških entuzijasta krenulo u taj projekat. S vremenom i kroz ovu sezonu osjetili smo neku, više smo dobili taj što smo prerasli u samu školu košarke, te smo osjetili potrebu da više proširimo taj naš cijeli Mostar, da kažemo mi smo, želimo biti pravi reprezentativ ovog grada, želimo da u svakom gradu koji dođemo, da se znamo da smo i baš iz Mostara, da i osjetili smo potrebu da stavimo to ime Hrvatski košarkaški klub Mostar, te nadamo se uspješno da ćemo nositi ime do kraja sezone i da ćemo stvariti velike ciljeve u budućnosti. A kao Pepi Sport imali smo zapažen uspjeh na mnogim turnirima, izbacili smo velik broj reprezentativaca, tako da nadamo se još boljim rezultatima pod ovim imenom. Toliko u Dnevniku, hvala za pozornost i srdačan vam pozdrav.